Evo, dragi sudionici, drage sudionice, dobrodošli u ove ljetne dane i u ljetnom terminu na webinar u organizaciji Hrvatske lige protiv raka, Health Huba i Hrvatskog društva onkoloških medicinskih sestara i tehničara. I zaista zahvaljujemo prije svega našim gostima i svima vama koji ste izdvojili evo u ove zaista vruće dane da poslušate vrlo važnu temu, ja bih rekla goruću temu, nije to samo simbolika, nego je zaista to, ja bih rekla, prilika da oni koji su se danas priključili zaista žele dati vjetar u leđa tematici osnaživanja onkoloških medicinskih sestara i tehničara. Pozdravljamo naše uvažene gošće, sa nama su danas prije svega glavna tajnica Hrvatske lige protiv raka, doktorica Neda Ferenčić-Vrban. Doktorica Vrban, dobar dan. Čujemo se? Evo, dobar dan, pozdrav svima, lijepi pozdrav. Hvala, evo što ste nas okupili, imat ćemo prilike čuti vaše uvodne riječi nakon predstavljanja. Sa nama je danas i predsjednica Hrvatskog društva onkoloških medicinskih sestara, diplomirana medicinska sestra, gospođa Jasmika Miličević. Gospođa Miličević, dobar dan. Dobar dan svima, lijepi pozdrav. Evo, zaista hvala što se javljate unatoč ovim izazovnim vremenskim uvjetima u smislu godišnjih odmora. Sa nama su danas i dvije vrlo revne, autentične predstavnice ove profesije i ovoga smjera, a to su magistre sestrinstva Nikolina Dodlek i Sandra Karabatić, koja je ujedno i predsjednica udruge Jedra, dok je magistra Dodlek vrlo istaknuta na području europskih aktivnosti mladih onkoloških medicinskih sestara. Da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan svima. Hvala vam na pozivu. Drago mi je da sam danas ovdje s vama. Odlično. Hvala, evo čujemo vas, vidimo vas, magistra Karabatić. Dobar dan svima i hvala što smo započeli ovu temu u ovakvim izazovnim vremenima. Dakle, s obzirom da je tema izazovna, pa ni ovih 40 stupnjeva nije nekakav veliki problem. Apsolutno. Možda malo jeste period godišnjih, ali ja bih rekla za vašu profesiju da godišnje ne postoje. Tako da evo zaista vjerujem da nema predaha za vrlo važne teme i da moramo imati kontinuitet. To smo na kraju krajeva i dogovorili. Ja se sjećam na jednom okruglom stolu koji je bio u organizaciji upravo vas, magistra Karabatić, na kongresu Toraksa, gdje se načela tema važne specijalizacije onkoloških medicinskih sestara, pa uvelike je to bio i trigger da evo sve ovo o čemu danas govorimo zapravo se počne i afirmativnije na neki način realizirati. Moje ime je Anita Galić, ja sam voditeljica Health Huba i bilo mi je jako drago evo sudjelovati u ovoj inicijativi Hrvatske lige protiv raka sa ciljem važnosti, osnaživanja važnosti onkoloških medicinskih sestara i tehničara u integriranoj skrbi onkoloških bolesnika. Sve nas je okupila Hrvatska liga protiv raka, kao što sam rekla, uz podršku Društva onkoloških medicinskih sestara i tehničara, ali i uz vrijednu podršku International Coalition of Respiratory Nurses, te uz podršku vrijednu zdravstvene industrije, kompanija AstraZeneca i Pfizer, koji kontinuirano ulažu u izobrazbu o inovacijama medicinskih sestara u onkološkoj skrbi, i jednako tako jedna domaća kompanija Lun, koja je bila zaslužna za vizualni identitet one snage i nekih novih vjetrova i trendova onkoloških medicinskih sestara. Vrlo brzo prebacujem mikrofon doktorici Ferenčić-Vrban da nas u ime domaćina sve lijepo pozdravi. Pa evo, kao što sam rekla, dobar dan svima, lijepi pozdrav. Iznimna mi je čast da vas mogu sve lijepo pozdraviti u ovom broju na ovako gorućoj temi i na ovako gorućim temperaturama. Srce mi je ponosno i zaigrano zato što sama znam koliko je to važno, jer sam krenula kao medicinska sestra i znam koliko je važno napredovati u toj struci i znam što pacijentu znači pristup jedne educirane prave medicinske sestre koja je topla i prva tu koja je potrebna pacijentu. A kada govorimo o onkološkim pacijentima, onda je ta vrijednost neizmjerljiva. Dapače, mislim da moramo naglašavati i doći do onih koji čuju i odlučuju
da je važna integrirana skrb, važna specijalizacija za ne samo onkološke sestre i druge vidove specijalizacije medicinskih sestara i da će ishodi liječenja samim time biti i bolji. Hvala vam ispred Hrvatske lige protiv raka svima koji ste pokrenuli ovu inicijativu. Hvala Health Hubu, hvala sponzorima i nadam se da će ovaj današnji webinar doprijeti do onih koji odlučuju. Hvala. Hvala doktorice Ferenčić-Vrban na zaista inicijativi Iskoraku lige koja već 55 godina otvara vrlo važna nova poglavlja u onkološkoj skrbi. Ovo je svakako za Hrvatsku možda nešto vrlo važno i novo u smislu afirmiranja i specijalizacije onkoloških medicinskih sestara i tehničara, ali to ne znači da one ili oni do sada nisu radili vrlo kvalitetno svoj posao, pa možda zaista da odmah mikrofon predamo predsjednici Hrvatskog društva onkoloških medicinskih sestara i tehničara, gospođo Miličević, koliko je ovakva inicijativa možda došla u pravo vrijeme sada kada onkologija napokon je i politički prepoznata, da li je to možda jedan opportunity window da se ukaže na vašu vrijednost u sustavu? Pa evo, ja ću samo na početku kao predsjednica našeg Hrvatskog društva onkoloških medicinskih sestara i tehničara zahvaliti se još jedanput što ste nas pozvali i okupili i da smo dio ove vrijedne inicijative. Značaj samih onkoloških sestara u procesu skrbi za naše bolesnike je stvarno neupitna i ono što mogu reći, već ste spomenuli na samom početku specijalizacije za onkološke medicinske sestre. Mi smo ove godine bili domaćini Europskog društva onkoloških medicinskih sestara EONS-a, naše krovne organizacije. I na jednom okruglom stolu smo razgovarali o nužnosti uvođenja specijalizacija za naše onkološke sestre i dobili smo i suglasnost za prevođenje njihovog EONS-ovog obrazovnog okvira. Taj događaj je bio u 5. mjesecu, evo sad smo kraj 7. Moram reći da smo napravili prijedlog ispred društva za naše specijalizacije onkoloških sestara. Tu mi je pomogla puno kolegica Sandra Karabatić i Andreja Šajnić koje su isto danas s nama. Prijedlog je otišao prema našoj Hrvatskoj komori medicinskih sestara i iščekivanje smo odgovora i za daljnje korake. Tu smo na raspolaganju pa ćemo vidjeti u kojem smjeru će to sad ići. Odlično, a možda kada bi vas, uvijek se kaže u menadžmentu elevator pitch, postoji taj pojam kada biste nekoga sreli u liftu i zaista mu tijekom nekoliko katova želite ukratko objasniti za što se borite. Što bi zaista u specijalizaciju još bilo vrlo važno u liftu istaknuti, možda da se nađete sa premijerom i kažete ovo je potrebno zaista da bismo dobili ono što zaslužujemo. Koji je vaš elevator pitch? Morat ću tu napomenuti reći novac koji je bitan okidač, dakle i od njega svi živimo, stvarno nećemo se lagati, dakle to je činjenica. Činjenica je da je trenutno jedna uredba od strane Vlade Republike Hrvatske donešena gdje su priznate diplomirane medicinske sestre i magistri sestrinstva, ali samo u određenim kategorijama i gdje su to položaji neke prve vrste u smislu glavnih sestara, klinika i zavoda. Mislim da je to nedostatno. Mi imamo puno sestara koje su završile te studije, a nisu još uvijek na adekvatan način priznate i plaćene za taj posao koji oni rade. Možda magistra Dodlek, na početku smo spomenuli, zaista ste osoba koja donosi tu jednu europsku mladu energiju u sestrinstvo. Da li su problemi s kojima se vi suočavate u Hrvatskoj slični onima na razini Europe, jer ipak je ovo idealna prilika obzirom na europska zbivanja da se onkologija kroz europski plan protiv raka zaista izdigla iz prašine kao jedna indikacija koja utječe na milijone života
Da li vi vidite neke prilike iz Europe i neki val kojeg bi trebali uhvatiti evo upravo i u Hrvatskoj? Hvala vam na pitanju. Prvo bih htjela reći da imamo ogromnu podršku što se tiče cijelog onkološkog društva i gospođa Miličević i Karabatić i vrlo lijepu suradnju sa raznim udrugama, što pacijenata, što drugih profesija, tako da nam to zaista uvelike pomaže. A druge europske zemlje imaju, kako je već gospođa Miličević rekla, dosta dobre financijske mogućnosti za školovanje, tako da im je to velika prednost. Ali dosta dobro surađujemo i usvajamo nekakve njihove okvire koje ćemo, nadam se, danas sutra biti u mogućnosti primijeniti ovdje u Hrvatskoj. Evo, nadamo se da će zaista to biti prepoznato i vrednovano. Netko tko jednako tako revno i aktivno sudjeluje na europskoj sceni, bilo kroz sestrinstvo, ali jednako tako i kroz udruge pacijenata, je magistra Sandra Karabatić koja je sudjelovala evo i u ovom editorijalu. Koliko su važne ovakve inicijative da postanete vidljiviji, makar se to čini naizgled nešto što je vrlo slikovito, kreativno, lijepo. Da li je zaista važno da ste kontinuirano prisutni u jednom ekosustavu zdravstvenih politika? Hvala draga Anita na ovom pitanju, meni je ovo pitanje jako drago jer je to onaj sistem kad imate određenu vrstu glazbe koja vam se kontinuirano pušta na radio stanici, bez obzira sviđala vam se ili ne, imala nekakav veliki impakt na vaš život ili ne imala, ali zapamtite stihove od početka do kraja. Tako da svakako da bi nekom pokazali značaj, da bi pokazali svoju prisutnost, osim što smo stalno tu i stalno vam se čini da smo tu, bez nas ne možete, ali vrlo često i naši najbliži suradnici na okruglim stolima, na panelima, kad govore o članovima tog tima koji skrbi o onkološkom pacijentu, vrlo često zaborave upravo one najbliže suradnike, a to smo mi onkološke medicinske sestre. I zato ja mislim da trebamo se odvažiti. Mi smo jedna skromna profesija koja je samozatajna, voli odrađivati posao bez nekakvih velikih verbaliziranja onog što smo mi napravili i vrijeme je da to krenemo mijenjati. Dakle, zaista jesmo tu, prisutni smo, 90% vremena smo uz onkološke pacijente, činimo bitnu razliku, a ono što je ključ cijele priče kad govorimo o tom financijskom aspektu koji je spomenula Jasminka, pa dakle da, upravo je prošlo istraživanje koje smo objavili prije nekakvih nepunih 2 tjedna u jednom prestižnom časopisu su pokazali zapravo da znamo, detektirali smo koji su to problemi, znamo kako ih riješiti, a sve to će zapravo umanjiti troškove zdravstvenog sustava. I to su brojne studije pokazale, ajmo mi sad to primijeniti. Idealno je vrijeme, Anita, i hvala ti što si prihvatila ovaj izazov da nam pomogneš u afirmaciji medicinskih sestara. Upravo imamo nacionalni strateški okvir za borbu protiv raka, nemamo akcijski plan kako ga provesti, mi to znamo kako ga treba provesti. Trebate nam pružiti priliku, trebamo biti na sve 4 dimenzije pružanja zdravstvene skrbi, od one promocije zdravlja, prevencije bolesti, liječenja i na kraju palijative. Vidjeli smo ono prethodno istraživanje koje volim uvijek napomenuti, a obavljeno je na Fakultetu političkih znanosti, gdje su zapravo pitali mišljenje šire populacije kome najviše vjeruju. 83% se izjasnilo, a dominantno su to bili mlađe populacije, da najviše vjeruju medicinskim sestrama. Pa ako to imate, pa onda mijenjanje navika naše populacije u svrhu zaštite zdravlja prepustimo medicinskim sestrama, ljudi s kojima se ljudi mogu najviše poistovjetiti. Mislim da možemo napraviti značajne iskorake i hvala naravno još jednom na ovoj prilici da progovorimo o ovome. Jer ovakav tip editorijala koji si ti pokrenula, gdje smo mi glumili manekenke i to je prekrasno, zato jedno novo iskustvo, nije bilo lako, ali vidljivost je nešto što zaista mijenja od danas do sutra i ja duboko vjerujem, kako smo i rekli, da smo krenuli ove godine mijenjati povijest. Hvala evo Sandri i prije svega na ja bih rekla onoj iskri koja je zapalila da uopće dođe do možda neke kaskade događanja koja će stvoriti temelje za daljnje pregovore. Iako se naizgled čini da je to vrlo slikovito, isključivo pod navodnicima kreativno i lakoštivo, zapravo evo uspjeli ste doći vrlo kratko vremena do preko 50.000 građana koji su vrlo, ja bih rekla, afirmativno reagirali na vaše priče, pa možda da podijelimo i neka iskustva iz prve ruke. Evo tu je sa nama i magistra Šajnić
magistra Romić koje su dale svoj glas u ime svoje struke, dakle sa svojih pozicija. Koliko je za vas važno sudjelovati u ovakvim inicijativama i kakva su očekivanja za dalje? Evo, možda magistra Šajnić, a onda i magistra Romić. Hvala Anita. Prvenstveno znači kad pričamo, izuzetno je važno naglasiti vidljivost medicinskih sestara. Ukoliko nemamo samu vidljivost, onda naravno naša prepoznatljivost neće biti prisutna. Mi imamo, kao što smo već tu spomenuli, sestre koje su izuzetno aktivne, ne samo unutar našeg nacionalnog levela, već i aktivno u bordovima u sklopu europskih, svjetskih onkoloških društva i to je zapravo pokazatelj za ovako jednu malu državu koliko zapravo mi imamo kvalitetu i koliko zapravo smo u mogućnosti uveliko unaprijediti sami standard onkoloških pacijenata od same dijagnoze pa do liječenja. Tako da, eto, hvala tebi. Hvala, evo Andreji, da li magistra Romić i magistra Gašpert mogu evo samo dati kratak osvrt kako je za vas sve to izgledalo i koja su vaša očekivanja možda za dalje? Pozdrav svima. Pa ja bih se prvenstveno htjela zahvaliti na prilici koju smo imali, zato što su povratne informacije itekako dobre. Ljudi iz moje okoline naprosto nisu mogli vjerovati da na takvoj visokoj razini mogu biti medicinske sestre i ugodno su se iznenadili kada su vidjeli na kojim sve razinama mi sudjelujemo i mislim da je ovo samo početak otvaranja suradnje između sestara u različitim centrima, ali i suradnju između liječnika i ostalih kadrova zdravstvenog tima. Hvala magistra Gašpert, evo bilo nam je drago i podijeliti i aktivnosti sestara na području psihoonkologije. Magistra Romić kao jedna autentična predstavnica struke, zaista evo koja zrači snagom, koliko je za vas bilo važno ovo iskustvo, vi se svakodnevno zaista borite sa mnogim izazovima, a s druge strane imate čast bok uz bok biti sa osobom koja je bila i na čelu izrade strateškog okvira protiv raka, pa imam osjećaj da imate još, ja bih rekla, da ste na samom izvoru inspiracije boriti se za sestrinstvo. Možemo čuti magistru Romića, ona evo, može pričati, ali Ksenija? Možda nema mogućnost evo, da sa mikrofonom nešto ne funkcionira, ali možda evo magistra Miličević, kao predsjednica društva imamo strateški okvir protiv raka, na stolu vlade je akcijski plan za borbu protiv raka. Da li ste realno zadovoljni u ovom trenutku koliko je onkološko sestrinstvo uvršteno u aktivnosti akcijskog plana? Da li tu postoji prostora da se evo i kroz digitalnu onkološku mrežu zaista da jedan izazov i financijski, ali i stručni prema sestrinstvu? Pa moram reći da u principu nismo zadovoljni jer su medicinske sestre skoro nimalo uključene u cijelu tu priču. Evo Sandra, ja mislim da zna možda malo više o tome jer ona je bila uključena, ali ne znam za ostale onkološke sestre da li su, mislim da ne, da nisu uključene u principu u taj dio priče, što mislim da nije dobro. Mislim da onkološke medicinske sestre mogu tu puno doprinijeti. Ne moram naglašavati da smo mi te koje smo 24 sata uz pacijenta i mislim da bi imale puno toga za reći. Slažemo se, ali svakako je, ja bih rekla, ovo dobar početak da se puno više čuje vaš glas, jer ja se sjećam onih zaključaka sa Toraksa gdje je bio panel o sestrinstvu gdje smo rekli trebamo biti hrabri, proaktivniji, ali i politički ili zdravstveno politički angažirani. Je li tako magistra Karabatić, vidite li vi tu priliku zapravo za veći engagement i možda bolje usmjeravanje pacijenta kroz sustav? Dakle, meni je ova tema jako draga. Dakle, kad je 2009. godine, kad je se rodila ideja da moramo imati rezoluciju
o zloćudnim bolestima davne 2009. godine i moja velika želja da ta rezolucija u Hrvatskoj bude donešena i da budemo nekako i sestre uključene unutra. Kako tada nije baš bilo sasvim izgledno da ću kao medicinska sestra moći biti dio te radne skupine, ja sam se borila kroz udrugu pacijenata, pa sam tako u rezoluciju, u izradu tog prijedloga ušla kao predsjednica udruge pacijenata. To je bio jedan od naših zahtjeva koji smo predali kad se govorilo o donošenju rezolucije i tako naravno shodno svim mojim prethodnim kampanjama sam ušla u 4 radne skupine kod izrade nacionalnog strateškog okvira. Zašto sad to spominjem? Ne zato da bi ja sebe hvalila i izdvojila, nego nažalost prilike političke, o čemu si ti Anita govorila, gdje nam je važna ta podrška, ja unutra nisam mogla ući kao sestra, ali sam ušla kao predstavnik pacijenata i tako smo zapravo dobili jedan dodatni glas za sestre. Nismo dovoljno zastupljeni, ali naravno kroz sve aktivnosti, ono što smo mi nudili, a to znači da zaista medicinske sestre mogu na sve 4 razine ponuditi puno bolje rezultate, imaju puno više onog jednog znanja kako pristupiti pacijentu. To je naš kor, dakle mi smo obrazovane da pacijentu pristupamo na holistički pristup, ne samo pacijentu nego široj javnosti ako govorimo o zdravoj populaciji. Imamo jednu potpuno drugačiju viziju, odnosno paralelu što znači bolest za pacijenta, jer gledamo pacijenta kao cijelo njegovo biće, za razliku od svih drugih profesija koji su referirane samo na uzrok i način kako će se liječiti. Kad spojimo sve te, kad napravimo jedan dobar tim, ali da taj tim budemo prepoznatljivi u sustavu, bit će puno bolje. Vrijeme da krenemo razgovarati upravo na ovakav način. Mi možemo dati značajan doprinos, a sada kad se počelo razgovarati o specijalizacijama, mislim da specijalizacije iz onkološke skrbi trebaju imati prioritet. Prijedlog koji smo poslali zajedno s Jasminkom koji je spomenula prema Hrvatskoj komori, mislim da će biti zadovoljavajući i da ga mi u ovom trenutku, s obzirom da se svaka od nas današnjih panelista educirala na puno međunarodnih što kongresa, što tečajeva, što suradnje sa ostalim institucijama, dakle mi imamo određeno znanje, možemo to, ali to znanje mora biti jasno zakonski regulirano, ne može počivati na entuzijazmu. Dakle, mijenjamo iz entuzijazma koji pokreće svijet, koji stvara promjene u nešto što je zakonski propisano i da to bude standardna onkološka skrb, a ne uvjetovana je li Jasminka danas dobre volje ili nije, da li to želi raditi na svoj dobre volje. Slažemo se. A evo možda magistra Dodlek, Europa vrlo voli velike position papere, jasno definiranje nekih vizija budućnosti, kako u zdravstvu, tako i svakako za sestrinstvo. Da li vidite kao inspiraciju neke aktivnosti koje bi se mogle kao najbolje prakse dovesti u Hrvatsku? Jer puno govorimo, evo, upravo kroz ovaj editorial, a i sama vaša udruga govori o tome koliko je važno da sestre onkološki budu i postanu navigatori skrbi. Dakle, navigatori kroz jedan kompleksan put pacijenta, kroz svojevrsni labirint. Da li vidite tu prostora da ponudite neke smjernice za zdravstvenu administraciju? Hvala vam na pitanju. Kako Sandra kaže, volim pričati o toj temi. Imamo veliki suport, veliku podršku od svih europskih udruga i kako su Sandra i Jasminka i Andreja i ostatak ovdje vrijedne ekipe započeli, to prvo mora početi zakonski da bi mogli omogućiti tim sestrama da se školuju. One žele i educiraju se i puno naših sestara se školuje vani da bi steklo neko znanje koje nažalost ovdje nije, ne da nije cijenjeno i prepoznato, već jednostavno nije vrednovano. Tako da prvo moramo ovdje stvoriti nekakve uvjete, preduvjete da bi mogli nastaviti, jer što se tiče europskih zemalja, tamo su sestre članice i multidisciplinarnih timova kao obavezan dio tima, jel? Da bi ta skrb za pacijenta bila što bolja i kako je Sandra rekla, da bi troškovi bili manji, samo to još uvijek ovdje nažalost nije prepoznato i razne su specijalizacije za medicinske sestre generalno, tako da ima tu puno prostora za rad, ali evo, stvarno sam ponosna nakon svibnja i nakon okruglog stola, imamo veliku podršku od komore i od ministarstva i zaista su svi ovdje jako vrijedno radili, tako da se nadam da danas sutra da će to biti moguće. Bravo, nadamo se da neće ostati zaista samo na
željama i obećanjima, nego da su evo stvoreni čvrsti temelji za konkretnu realizaciju. Malo ćemo razgovarati i o predrasudama, općenito o radu na ovom području i o struci. Prva predrasuda je svakako da je to naravno primarno ženska profesija, ali dobili smo jako puno komplimenata na rad i angažman vašeg kolege, gospodina Borisa Kopića iz Pule, koji se ispričao što danas neće moći biti sa nama, zato što im dolaze upravo predstavnici administracije i vlade. U ovom trenutku su oni zapravo kod njih u posjetu, što je izvrsna prilika da možda gospodin Kopić prenese onaj elevator pitch za onkološko sestrinstvo i za tehničare, ali ćemo pogledati evo video koji nam je on poslao za prigodu ovoga webinara, pa poslušajmo. Srdačan pozdrav svima. Moje ime je Boris Kopić, prvostupnik sam sestrinstva te student na diplomskom sveučilišnom stručnom studiju Medicinskog fakulteta u Puli. Jako mi je drago i zahvaljujem vam se još jednom na pozivu. Nisam u mogućnosti sudjelovati na današnjem webinaru, za kojeg mi je iznimno drago da ste pozvali nas iz Pule. I još jednom se zahvaljujem u svoje ime te u ime glavne sestre odjela onkologije Marine Dembić. Razlog mog današnjeg odsustva je zaista opravdan. Ja bih se htio nadovezati na ove vaše zadnje pozive. Još jednom zahvaliti što ste uključili i nas iz drugih sredina, iz ostalih dijelova Republike Hrvatske. Na odjelu onkologije i hematologije radim 7 godina. U zadnje 2 godine sam glavni tehničar pri službi za internu medicinu dnevne bolnice sa užim djelovanjem evo pri onkologiji. To je nekako moja, ajmo reći, ljubav i uži krug djelovanja. U svakodnevnom kontaktu sa onkološkim pacijentima ja i moj tim, odnosno moje kolegice koje ovih putem pozdravljam i zahvaljujem se na jednom jako dobrom timskom radu, pružamo jako dobru njegu i skrb našim bolesnicima, što vam i oni sami mogu potvrditi. Radimo dosta na novitetima u timskom radu sa našim onkolozima. Imamo jako puno centralnih venskih port katetera, psiho-onkološko savjetovalište, edukaciju onkoloških bolesnika prije primjene kemoterapije. Došla nam je s novom bolnicom i centralna priprema lijekova, tako da je tu standard pružanja zdravstvene onkološke skrbi povećan. Još bolji, također imamo i kemo za doma i koristimo elastomerne pumpe. Svakodnevno radimo na edukaciji, trudimo se biti u trendu, u kontaktima smo sa našom onkološkom udrugom, sa kolegicama Miličević, Karabatić, jedna jako lijepa suradnja koja je iz dana u dan sve bolja. Prisustvujemo kongresima, vidimo se u budućnosti kao još bolje, još kvalitetnije sestre i tehničari koji će pružati još bolju i kvalitetniju skrb našim onkološkim bolesnicima. Još jednom hvala na pozivu i veliki srdačan iz Pule od svih medicinskih sestara i tehničara koji svakodnevno skrbe o onkološkim pacijentima. Hvala. Evo, zaista je lijepo vidjeti ovakvu energiju i aktivnosti koje se radi u drugim dijelovima Hrvatske. Magistra Miličević, koliko je važno da imamo svoje ambasadore onkoloških sestrinstva koji na ovakav način unutar svojih sredina zaista mogu povući snažne aktivnosti i promicati vašu važnu ulogu u multidisciplinarnim timovima. Koliko se vi kao udruga zaista zalažete da osnažite različite regije? Smo kao mlado onkološko društvo, evo još malo pa ćemo puniti godinu dana. Na samom početku kad smo se osnivali, naša odluka je bila prvenstveno da obuhvatimo sve onkološke centre u Republici Hrvatskoj i da svima damo jednaku priliku, bez obzira da li su to KBC-ovi, opće bolnice, da li to Čakovec, Split, Zadar, Osijek, bitno da svi podjednako mogu sudjelovati u našem radu, našeg društva i poticati s druge strane te kolegice na suradnju. Srećom, evo, imamo dobar odaziv i lijepu suradnju cijele te naše Hrvatske. Imali smo već i puno i tečajeva i sad održavamo uskoro i drugi već naš veliki kongres. Drago mi je da su ljudi prepoznali da kolegice i kolege žele raditi na našem planu našeg društva i uključuju se stvarno bez ikakvih problema, bez da moram nekog puno nešto nagovarati.
stvarno svi su tu i onak pišemo svi jedan za sve, svi za jednoga, jedan za sve. Hvala magistra Miličević. Rekla sam da ćemo malo govoriti i o predrasudama, što je vrlo važno. Dakle, jedna od predrasuda koja vrlo često se evo i mene dotiče kroz moju karijeru, ja sam farmaceut, je upravo ona vezana uz doprinos farmaceuta, farmacije, farmaceutske industrije, jer je možda kroz neke krive načine stvorena svojevrsna stigma prema onima koji nose inovacije. Magistra Karabatić, sami ste evo svjedokom da je upravo na vašem području djelovanja, dakle radite na Zavodu za tumore pluća pri Jordanovcu KBC-a Zagreb, samo u posljednjih nekoliko godina došlo toliko revolucionarnih inovativnih terapija koje mijenjaju ishode liječenja, koje utječu na kvalitetu života, samo preživljenje bolesnika i obzirom na ono investiranje spomenuto, dakle financijsko ulaganje u sestrinstvo, bilo bi teško pratiti te inovacije da nije bilo podrške i suradnje i sa farmaceutskom industrijom koja vrlo često organizira tečajeve, seminare, dakle ulaže u znanja i kompetencije medicinskih sestara na području ove moderne onkološke skrbi. Kako možete evo podijeliti svoja iskustva da je jako važno graditi to partnerstvo i kroz to partnerstvo rasti, dakle u smislu kvalitete pružanja skrbi bolesnika? Ono što je prednost da bi imali bolje ishode liječenja, potrebni su nam novi dijagnostički terapijski postupci. Ono što je činjenica od kad sam ja počela raditi kao mlada onkološka sestra, na raspolaganju smo imali svega 2 protokola za liječenje karcinoma pluća. Bilo je, dragom Bogu, svejedno koje ćete dati, jedan ili drugi, birali smo po nekim paramedicinskim razlozima, ishodi su bili vrlo loši. Međutim, ono što danas imamo, hvala Bogu, jednu veliki broj kombinacija raznih lijekova, oralnih, parenteralnih kombinacija, zračenje, imunoterapija, targetirana terapija i tako dalje. Međutim, ono što se događa, kliničke studije, sada u toj jednoj šumi nadolazećih lijekova koja se mora primijeniti, a svaki lijek ima i svoju popratnu pojavu, da to ne bi zaboravili, koju moramo znati upravljati. Sad vam se događa situacija da medicinska sestra koja prepuštate svu skrb za tog pacijenta nije dobila adekvatnu edukaciju o novom lijeku, što može očekivati, kako ga na pravilan način primijeniti, koji su to popratne pojave. To su naši pacijenti koji odlaze doma nakon što prime svoju terapiju. Treba ga naučiti koji su to simptomi, znakovi koje može sam upravljati njima, kada se treba javiti svom onkološkom timu, a kad je trenutak da se ipak obrati za pomoć u hitnu službu. To su vrlo kompleksne stvari i tu govorimo o lijekovima koji koštaju jako puno. Ako gledamo sada na financijsku nekakvu konstrukciju, ali mu nismo osigurali da mu učinak tog lijeka ne ublaži neka popratna pojava koju možemo na adekvatan način, samo da smo mu pružili adekvatnu edukaciju, u potpunosti izbjeći ili je pravilno zbrinjavati. Dakle, veliki su izazovi. Ja sam jednom prilikom, a to se sjeća što smo komentirali, sam rekla da su medicinske sestre nadprosječno inteligentna stvorenja, zato što veliki profesori moraju ići na edukaciju kad se pojave nekakve nove terapijske opcije, onda se samo dođe, propiše se onu malu temperaturnu listu, se napiše što se od tih lijekova treba dati i to medicinska sestra bez problema mora aplicirati na način da je prije toga morala proučiti kako i šta, na koji način se daje. Mislim da imamo nepravedno zapostavljene dionike u zdravstvenom sustavu koji ozbiljno i aktivno participiraju u toj skrbi. Potrebna nam je edukacija jer se radi zaista o velikoj odgovornosti. Svaka medicinska sestra prije nego što je primijenila bilo koji lijek je morala proučavati detaljno o tome kako i na koji način primijeniti lijek jer se radi o sigurnosti pacijenta. A onda s druge strane, ja se uvijek volim našali da za veliku većinu našeg naroda još uvijek je samo kirurg doktor, jer on kad nešto operira pa nešto radi. Internist i onkolog baš to nisu nekakvi doktori. Isto tako se misli i tumači za medicinske sestre, to je naravno šala, ali ajmo mi unutar onog sustava ne tražiti da nas drugi priznaju, ajmo sami sebi pokazati da zaista jesmo važni dionici u tom sustavu. Dakle, kad počnemo od sebe, ja moram shvatiti da sam vrijedna,
da moj utjecaj, ono što ja napravim na tom poslu, ima veliki impakt na ishode liječenja, na cjelokupnu zdravstvenu skrb i tada će se situacija početi mijenjati. Trebamo zaboraviti onu blagonaklonost, pa nisam ja ništa napravila, to je sve odradio liječnik. Da, odradio je, možda je ordinirao terapiju, ali sve ovo ostalo mora odraditi onkološka medicinska sestra. Često puta kažem da nekakav kemoterapijski karton se može donijeti odluka i napisati ga unutar 20 do 25 minuta, ali aplikacija pojedinog protokola može trajati od 5 do 7 sati, a neki do 48 sati. I upravo u tom vremenu je medicinska sestra s tim pacijentom, pa ajmo vidjeti koliki je to zapravo značaj i što to znači, koliku razinu znanja ta osoba mora imati. Tako da predrasude ćemo maknuti tek kada mi sami sebi dozovemo da ono što radimo zahtjeva znanje, vještinu, empatiju i da to ima direktan utjecaj na ishod liječenja, a ne samo lijek koji smo aplicirali. Magistra Karabatić, rekli ste sami da je jako važna suradnja naravno sa liječnikom i dobra komunikacija i prepoznavanje od strane sustava. Premda je danas doktorica Perenčić-Vrban u funkciji domaćina, ona može možda reći samo nešto iz perspektive rada kao liječnik školske medicine koja je vrlo aktivna na području prevencije karcinoma kroz cijepljenje protiv HPV-a gdje vrlo blisko surađuje sa svojom medicinskom sestrom, a i sami ste bazično, dakle po srednjoj školi medicinska sestra. Koliko je važna vaša komunikacija evo na relaciji liječnik, medicinska sestra, a radite na jednoj vrlo važnoj temi gdje adresirate zapravo roditeljima i mladićima, djevojkama o prevenciji jedne opasne onkološke bolesti? Svoje prvo znanje i svoje mjesto i svoju poziciju. I maknuti sa strane, ovo rekla magistra, da samo je kirurg doktor. Da, je doktor, ali naša specijalizacija, više sestara, više raznih zdravstvenih djelatnika koji naporno radimo da bi dokazali da multidisciplinarnost, integrirana skrb jedina je važna i jedina može doprinijeti do izlječenja, liječenja, 5-godišnjeg preživljenja i svega onoga što dovodi dobrome. Ono što je važno u mojoj struci je to da ja bez svoje sestre, to jest moje sestre, pod tim mislim mog tima. Znači, nas dve, jedna bez druge ne možemo. Kada radimo na preventivi, na edukaciji mladih, na edukaciji roditelja, na edukaciji sve opće populacije, bez sestre ja jednostavno to ne bih mogla, ja to priznam i ja nemam nikakvih problema reći da je moja sestra, to jest da smo nas dvije jednako važne u istom tom timu. Znači, jedino multidisciplinarno nas dve zajedno možemo postići rezultate koje trenutno postižemo. Znači, odaziv na, recimo, sad kao primjer samo dajem na HPV cijepljenje koje je kod mene 70% u mojoj populaciji, jedino je rezultat rada sestre i mene kao liječnika. Ja to sama ne bi nikad mogla postići. I hvala na to. To je zaista divno čuti ovako priznanje vrijednosti u timu. Evo, polako ćemo privoditi kraju, pa možda za gospođu Miličević kao čelnu osobu Društva onkoloških medicinskih sestara, spomenula je doktorica Perenčić-Vrban taj važan doprinos timu. Vi radite na KBC-u Zagreb, na klinici za onkologiju, koja je zaista kao tercijarna, taj kvartarna, odnosno ustanova, na neki način na čelu mnogih inovacija, drugačijih postupnika skrbi. Dakle, među prvima zaista imate prilike vidjeti kako se radi na uvođenju novih terapija, uključivanja u kliničke studije, novog načina komuniciranja sa bolesnikom, patient support programa. Koliko je važno da zaista revno pratite takve inovacije i na neki način da li vidite prostora da se najbolje prakse iz vaše ustanove
prenesu jednako tako i na periferije? Sad, ja bi mogla dugo sad odgovarati na ovo pitanje, ali ja ću probati skratiti. Što se tiče KBC-a Zagreb i klinike za onkologiju, znamo da smo najveća takova klinika u Republici Hrvatskoj. Da, vrlo često smo mi prvi kod koji dođu inovacije i uvijek imamo otvorena vrata. Podijelimo to sa svojim kolegicama i kolegama bilo kakve te nove spoznaje. I uvijek svi znaju iz svih centara da nas mogu nazvati, pitati ukoliko imaju kakvih potreba za bilo čime. Što se tiče multidisciplinarnih timova, moram reći da sam ponosna da na našoj klinici to jako dobro funkcionira i to nazad puno godina gdje je sestra ravnopravan član svih timova, da govorimo o timu za dojke, timu za probavnih organa i tako dalje. Ona je spona naravno i između liječnika i između pacijenta, ima veliku ulogu u samom. Evo, ne znam, kratko ovako, ako možda još nešto treba dodati, ja ću dodati, ali ne smatram manje vrijednim ni jednu drugu ustanovu, ni jednu drugu manju bolnicu ili dnevnu bolnicu. Smatram da svi mi puno radimo, samo evo, mi imamo možda tu čast i privilegiju da prvi dođemo u susret sa nekim inovacijama, ali vrlo rado podijelimo svoje iskustva sa svim drugim. Naravno, profesor Pleština je često na izlaganjima, evo i u organizaciji Lige, Health Huba, govorio o važnosti toga da uvijek naravno imamo centar izvrsnosti, što i sama osobina ustanove, a to je dakle ona najviša razina ustanove, ta tercijarna, odnosno kvartarna koja služi izobrazbi također zdravstvenog kadra, ipak vas čini u poziciji da budete izvor hvalevrijednih informacija, inovacija i slično. Pa evo, možda za kraj od svake od vas da kažete još onu jednu predrasudu koju smo dobili, možda kao komentar mali, razmišljali smo da li to spomenuti ili ne kroz ovaj editorial, a to je da je vaša profesija prikazana u idealnom nasmijanom svjetlu kroz ovaj editorial, iako je sama poanta bila dakle prikazati vašu snagu, viziju, odlučnost i borbenost da se pozicionirate unutar ekosustava. Ali naravno da je vaša stvarnost vrlo drugačija, da ne kažemo izazovna i teška, jer svaki dan gledate vrlo ozbiljne dijagnoze. Pa evo o toj predrasudi na neki način koja je došla kroz možda sliku, kako danas izgleda uspostaviti jedan dobar balans privatnog i poslovnog života, evo vas kao žena, partnerica, majki, prijateljica, da ostanete nasmijane u svakodnevnom životu, premda je možda na poslu zaista vrlo izazovno, teško i radite sa ljudima kojima je potrebna vaša pomoć na tom njihovom vrlo često teškom i bremenitom putu. Kako izgleda evo uspostava toga balansa? Pa možda sa vama, gospođo Miličević, pa onda magistra Dodulek. Pa evo, nije lako, dakle ja bih rekla da mi to i sami učimo. Kad počneš raditi, niko te ne pripremi na neke teške situacije. Vrlo često se suočimo i sa smrti i sa, naravno ta onkološka dijagnoza sama po sebi je teška, da naši pacijenti nisu samo fizički bolesni, često su tu i psihološki problemi. I onda, kako ja kažem, često mi moramo biti i psiholog i psihijatar, pogotovo onim nekakvim popodnevnim, noćnim satima kad je sestra sama uz tog pacijenta. Vrlo često nosite taj posao kući, vrlo često neke stvari komentirate i sa obiteljima jer vam je teško u nekim situacijama, lakše je podijeliti to s nekim. Da se naučiš na neke te tako baš, evo, ajmo reći konkretno smrt, kad se ne naučiš i samo se možda lakše nosiš sa nekim stvarima. Možda sad
ne bi bilo loše spomenuti, mi smo godinama se borili da na klinici za onkologiju dobijemo psihologa kao dio našeg tima, znači da ga imamo kao suport ne samo za naše bolesnike, nego i za naše osoblje, koja s nama radi, odnosno uči nas nositi se sa određenim situacijama. Ali kao što ste rekli na samom tom snimanju, vidjeli ste da smo mi smijani, vedri, puni života. Dakle, možda je i to razlog jer evo svaki dan se susrećemo s takvim teškim situacijama, a možda i više cijenimo taj život. Predivno mi je zapravo vidjeti koliko ste uspjeli prenijeti tu svoju energiju kroz ovaj editorijal, zaslužili ste barem ovjekovječiti taj osmijeh na licu. Magistra Dodlek, magistra Karabatić. Kako je već Jasminka rekla, vrlo je važno imati podršku što na radnom mjestu od kolegica i kolega, koliko vam vrijeme dozvoli. Nažalost, naša profesija je takva da vi nju nosite kuć, ne možete ju ne ponijeti kući jer to je jednostavno nešto što vi ne radite nego što nosite u sebi, jer mislim da je to zaista jedan poseban poziv. Kod mene veliku ulogu igraju evo upravo kolegice koje su i trenutno tu s nama online. Vi ste sretni kad vidite da imate podršku, da nešto možete učiniti što za pacijenta, što za kolegicu i prijatelji i obitelj. Hvala. Magistra Karabatić. Pa meni je bilo impresivno čuti, baš me zanimalo kakav će biti komentar mojih kolegica. Dakle, ja sebe karakterno doživljavam kao i sve ove moje drage, mogu reći prijateljice više nego što su kolegice, kao neko ko je vedar i pun života, pun entuzijazma. Dakle, ja smatram, iako to je težak posao i s tim se treba znati nositi, treba na adekvatan način upravljati sa svojim životom i sa svojim znanjem. I zato ovdje moramo govoriti o specijalizaciji za onkološke medicinske sestre. Taj put koji prolazi pacijent jednako je stresan kao onaj co-driver u reli vožnji koji mora pratiti i navigirati kojom stazom ide lijevo ili desno. Znači, o toj sinhronizaciji ovisi ishod liječenja. Sad, s druge strane, što treba znati postaviti realne ciljeve, na to nas niko nije pripremao, niko nas nije učio kako komunicirati s teškim pacijentima, kako komunicirati lošu vijest. To je još onaj drugi dio priče koji mi zaista želimo ugraditi u ovu specijalizaciju o kojoj smo danas započeli razgovor. Mi postavljamo realne ciljeve. Kad napravite velike iskorake, koliko god dajete se tom pacijentu, nemojmo zaboraviti da mi od njih dobijemo. Njihova povratna informacija, njihov osmijeh, njihov produženi život, njihova sretna obitelj kada se priče završe na onaj način na koji bi se treba. Ako nekog otpratite u njegovom, na drugu stranu, u neki drugi život, ovisno o tome tko u što vjeruje, ako je mu osigurao da to napravi na jedan fin i ljudski dostojanstveni način, to je jedan cilj koji smo sebi zadali, koji mora biti objektivan, vas čini sretnim. Dakle, ja sam puno naučila od mojih pacijenata, puno sam dobila od mojih pacijenata, puno ljubavi, puno razumijevanja i puno motivacije da radim ovo što radim i da nikad ne gubim energiju upravo za sve ono što smo do sada napravili i što radimo za budućnost. Tako da ja dozvolim Anita priliku da kažem da ćemo mi nastaviti ovaj kampanju, da upravo ova tu zvučna imena ljudi će biti dio kampanje Budi glas koji vodi, da pokušamo zapravo raditi dodatno na uvođenju koordinatora onkološke skrbi kroz edukaciju naših medicinskih sestara, a naravno sve s ciljem boljih ishoda liječenja. I od 9. mjeseca krećemo s novom kampanjom, imat ćemo web platformu na kojoj ćemo mijenjati i odnosno dijeliti svoja znanja za onkološke medicinske sestre, pisati case reporte, a to znači kad vam se dogodi ono što nije u literaturi opisano, ni 0,01% da će se dogoditi, vi to doživite, druga kolegica se s tim susretne, ne zna gdje pročitati kako se nosi s tim, a onda mijenjati svoja znanja. Mislim da je to jedina snaga, jedna drugoj biti suport, ali nemojmo zaboraviti, mi učimo od naših pacijenata i oni mogu biti naš motiv, a s druge strane postavite si realne ciljeve. To ste jako lijepo rekli, da se i uči istovremeno od pacijenata,
a s druge strane što se ne dokumentira ostaje nepoznato, dakle to je u skladu i sa onim o važnosti podataka. Što se ne mjeri, ne može se niti napraviti. Magistra Gašpert, vrlo kratko, vi ste nam se priključili kao dio editorijala, dali vrijedan doprinos, evo i sami ste napisali tekst o psihoonkologiji, to je nekako vaša ljubav, pa evo na kraju kako se vi privatno i poslovno pokušavate izbalansirati. Pa vrlo je važna podrška, ali nekako sam uvijek imala dojam, odnosno dojam je prevladavao taj u sredini odakle sam ja da za nekakvu kvalitetnu akciju i za djelovanje moramo imati dovoljan broj godina radnog staža i barem nekakvu rukovodeću poziciju. Mislim da svoje radno okruženje kreiramo isključivo mi. Jer dok mi sebe ne validiramo na pravilan način, dok ne priznamo svoju vrijednost, ne možemo očekivati da će se išta promijeniti za nas. Područje psihoonkologije je za mene vrlo, vrlo bitno, s obzirom da smo što zbog nedostatka osoblja, što zbog nedostatka edukacije, još uvijek orijentirani na one fizičke aspekte i mislim da je vrijeme da to promijenimo. I da krenemo surađivati na jednoj drugoj razini i sa psiholozima i sa liječnicima gdje mi imamo svoju ulogu na kojoj trebamo raditi i ovo je jedna izvrsna prilika gdje možemo iznositi svoje ideje i na kraju učiti i surađivati od sestara koje zaista imaju jako puno radnog iskustva i mogu pridonijeti velikoj promjeni za onkološke medicinske sestre. Hvala magistra Gašpert. Želimo evo zaista puno sreće svima, zahvaliti se svima vama što prije svega ste kroz vaše fantastične angažmane ne samo na svakodnevnim borilištima, nego i na ovom fotoborilištu pokazali kroz izjave kako zaista znate što želite, kako imate jasnu viziju svoje profesije. Imat ćete svesrdnu podršku svih nas koji su bili uključeni u ovoj fazi, ali evo od rujna, kao što je magistra Karabatić rekla, mi ćemo i dalje pružati svi podršku vama. Dakle, potrebno je prepoznati vrijednost onkoloških medicinskih sestara i tehničara uz spoznaju da ćete više no ikada imati sve važniju ulogu u onkološkoj skrbi. Dobar je moment, dobar je opportunity window, ide puno aktivnosti na području onkologije. I ja bih rekla, iako ste vrlo mladi, imat ćete jako puno posla, iskoristiti sve one prilike koje vam se kao profesiji otvaraju. Uz zahvalu udrugama, dakle samoj Ligi protiv raka koja nas je okupila, čućemo još doktoricu Ferenčić na kraju, dakle uz zahvalu Hrvatskom društvu onkoloških medicinskih sestara i tehničara, International Coalition of Respiratory Nurses i magistri Šajnić kao predsjednici, udruzi Jedra, te kompanijama AstraZeneca i Pfizer koje svojim kontinuiranim stručnim djelovanjem promiču inovacije, ulažu u afirmiranje i izobrazbu onkoloških medicinskih sestara da bi bile ukorak s modernim globalnim onkološkim trendovima te pružali skrb u skladu sa najsuvremenijim smjernicama. Volimo na neki način podržavati i naše domaće inicijative. Hvala kompaniji Labtex i Lun uniformama koje su vizualnim identitetom dali zaista vjetar u leđa toj jednoj globalnoj viziji da izgledaju predivno i moderno kao što su plemenite, predivne, stručne i dobre u svojoj svakodnevnoj skrbi. Doktorice Ferenčić-Vrban, rečenica evo podrške i zahvale našim današnjim gostima. Naše buduće onkološke medicinske sestre nakon uspješno završene specijalizacije koje se nadam da će se odviti evo ovim prvim korakom, ovim prvim jednim webinarom i editorijalom. A ono što bih rekla za taj editorijal, da vaši osmici vuku sve nas na pozitivnu energiju, da će se sve to desiti i dajemo vam vjetar u leđa i stojimo uz vas i iza vas i želimo vam svu sreću u daljnjem radu. Hvala vam. Hvala doktorice Ferenčić-Vrban. Hvala svim inspirativnim, predivnim ženama
i tehničarima, dakle i sestrama i tehničarima koji pomiču granice. Svjesni ste da ste u Hrvatskoj baklenoši i pioniri velikih promjena i na tome vam čestitamo. Hvala svima koji ste bili danas sa nama. Nadamo se da će što više vaših kolegica i kolega pogledati snimku ovog webinara, a svi vi, dragi sudionici, susrećemo se i za jesen i sa nekim novim aktivnostima. Pratite Ligu protiv raka i Health Hub i želim vam svima ugodan dan. Pozdrav svima! Hvala. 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 Bog. Bog. Bog.